Algebarski izrazi rastavljanje na faktore. Zadatak 64 po 4 upute u zbirku potpuno riješenih zadataka. Treba rastaviti na faktore ovaj izraz. Grupirat ćemo dva po dva, a na petu minus a na četvrtu ima zajednički faktor i A na petu se može napisati kao a na četvrtu puta A na prvu minus a na četvrtu puta 1. U ova druga dva zajednička faktora izgleda da nema zajednički faktor, ali se može izlučiti minus 1 iz tog izraza, pa možemo pisati minus 1 puta zagrada i onda ostane a, ostane plus 1 minus 1. Pojasnimo to još jednom. Ako imamo minus a plus 1, to je minus 1 puta a puta minus 1 puta minus 1. I sad imamo zajednički faktor, u prvom članu je minus 1, u drugom članu je minus 1, njega izlučimo. Pa pišemo minus 1 puta zagrada, ostane a minus 1, dakle ovaj minus 1 i zato vam je unutar ove zagrade minus 1. Ili kraće, ako izlučimo unutar ovog izraza, iz ovog izraza minus 1, svi članovi iz tog izraza mijenjaju predznak. Ovaj je bio minus, sad je plus, ovaj je bio plus, sad je minus. Idemo dalje. U Prva dva člana, zajednički faktor je a na četvrtu. Njega izlučimo, pa ćemo napisati a na četvrtu puta zagrada. Od prvog člana je ostao a na prvu ili a, a od drugog člana je ostao minus 1. Minus 1 puta zagrada a minus 1. Vidimo sada da nam je ova zagrada zajednički faktor, jer je sad ovo prvi član, a ovo drugi član. Izlučimo taj zajednički faktor i ostane nam a na četvrtu minus 1. Dakle, od prvog člana je ostao a na četvrtu, od drugog minus 1. E sad, tu treba primijetiti da se ovo ovdje radi o razlici kvadrata. a na četvrtu minus 1 je u stvari a na kvadrat pa na kvadrat minus 1 na kvadrat. Dakle, to je razlika kvadrata. Sjetimo se one formule. a na kvadrat minus b na kvadrat je a minus b puta a plus b. Sa time da se ovdje radi o dvostrukoj razici kvadrata koju ćemo sad pokazati. Dakle, ovo ćemo napisati a na kvadrat minus 1 puta nova zagrada a na kvadrat plus 1. Ovu prvu zagradu opet možemo rastaviti po razici kvadrata jer je ona, u stvari a na kvadrat minus 1 na kvadrat je a minus 1 puta a plus 1. Pa pišemo a minus 1 puta a plus 1 puta a na kvadrat plus 1. I to sad vratimo u zadatak, pa zadatak ovdje nastavimo, pišemo a minus 1 puta, a u zagradu ovdje smo rastavili na ove, na ovaj oblik. Pa ćemo napisati, to je a minus 1 puta a plus 1 puta a na kvadrat plus 1. I ove dvije prve zagrade su identične, pa njih možemo napisati ovako. Da je to a minus 1 puta a minus 1 je a minus 1 na kvadrat puta a plus 1 i puta a na kvadrat plus 1. I to bi bilo rješenje ovog zadatka. Još puno zadataka na ovu temu, znači ćete u našoj zbirci potpuno rješenih zadatka.